Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Dobro, mislim da je ovo pitanje o kome bi se trebala posvetiti čitava jedna emisija, ako se već i nije o tome govorilo, jer je više slojno pitanje i ima više slojeva odgovora na ovo pitanje. Prije svega, evo, iščitavajući ovaj članak, dakle, koji je nedavno objavljen, zapravo može se vidjeti kako je laž o dostojanstvu eutanazije tako lijepo zapakirano u lijepe rečenice, kao na primjer da je eutanazija radikalna briga za budućnost čovjeka i kako zapravo čovjek ne odlučuje o početku svojega života, ali da ima pravo odlučivati o kraju svojega života i gotovo se eutanazija izjednačuje sa ljudskim pravima. Možemo to usporediti isto tako i sa borbom i oni koji zagovaraju pobačaj kao temeljno pravo žene, da ima pravo odlučivati o sudbini začetoga djeteta u njezinoj utrobi. Mi moramo biti veoma oprezni kada govorimo o čovjekovom životu, jer ljudski život započinje začećem i traje do prirodne smrti čovjeka. Čovjek kao stvorenje nema pravo imati upliva u pitanje početka i svršetka ljudskoga života. To je nešto što pripada isključivo Bogu. I to je stav crkve koji se temelji na svetopisamskoj objavi, na riječi koje smo primili od Boga i u konačnici onako kao što je to i Isus Krist nedvojbeno govorio, osobito pozivajući na ljubav prema bližnjima. Tako da ljubav prema bližnjemu podrazumijeva i prihvaćanje začetoga života, ali i ljubav prema bližnjemu podrazumijeva brigu za čovjekov život, osobito u onim trenucima kada on ulazi u posljednje dane svojega života ili u neke terminalne faze teške bolesti, pa i onda kada se pacijent koji se bori sa teškom bolešću muči ili pati. Crkva kada govori o eutanaziji, onda ona osuđuje nasilni prekid ljudskog života. Eutanazija upravo jest to. No postoji jedan čin ljubavi koju crkva dopušta, to je takozvani čin s dvostrukim učinkom, kada bolesniku koji je u takvoj terminalnoj fazi bolesti, da bolest više nema povratka kao ozdravljenju, može se pacijenta liječiti takvim medicinskim zahvatima, odnosno takvom terapijom, da pacijent bude u stanju nesvjesnosti kako bi mogao njegovo tijelo podnijeti bol. To ne znači da se pacijenta usmrti, nego mu se dade takva količina lijeka da onda on ne osjeća bol. Tako da kad govorimo o pitanjima teških bolesnika ili bolesnika koji su već ušli u završnu fazu dakle bolesti i približava se smrti, da se sve više treba zapravo govoriti o palijativnoj skrbi i sve više možda otvarati centre i osposobljavati ljude da se brinu za bolesnike i njihove članove obitelji u posljednjim trenucima njihova života i već u odmakloj fazi bolesti. To znači palijativna skrb podrazumijeva ublažavati bol, davati terapiju, hraniti bolesnika, održavati mu higijenu, pomagati mu kod fizioloških potreba, ali ne samo pacijentu, nego biti i na pomoći osobama koji imaju pacijenta koji su s njime povezani, bilo rodbinski, bilo prijateljski, koji također zajedno su pate sa patnikom na bolesničkoj postelji. Dakle, ono što bih htio zapravo reći, da nikako ne bismo smjeli pasti pod zamku umotavanja eutanazije kao vela lažnog milosrđa, kao što se sami postavili u pitanju, jer milosrđe podrazumijeva ljubav do kraja.
Jer eutanazija nije samo pitanje da ću ja nekome oduzeti život zato što drugi pati, nego zbog toga što želim sebi skratiti patnju gledajući patnju drugoga. Isto tako kad pogledamo i pobačaj, pobačaj često puta nije usmjeren na dobro začetoga ploda, nego na neko moje dobro na koje ja imam pravo, evo, kao što je to ne želim sada trudnoću, ne želim sada dijete, nego u neko drugo vrijeme ili uopće ne želim tako. Dakle, ne gleda se na dobro drugoga, nego često puta na neko svoje vlastito dobro ili na neko vlastito pravo na koje ja u načelu zapravo i nemam pravo. Tako da, evo, tu stvarno treba paziti i ne nasjedati često puta na ove lijepo umotane rečenice za koje čovjek, ako evo ga čita, može ostati gotovo fasciniran lijepotom izrečenoga. Ali nemojmo zaboraviti da je đavao izvor i otac svake laži i da će čovjeka uvijek prevariti. U Švicarskoj je evo, na neki način legalizirana eutanazija. Nedavno su prije koji dan i švicarski biskupi jasno osudili čin eutanazije, osobito evo izumom kapsule za potpomognuto samoubojstvo. Gdje su također u svojoj izjavi istaknuli važnost palijativne skrbi za bolesnike. Jer briga za bolesnika nije samo pomoć bolesniku, nego je pomoć onome koji se brine za bolesnika. I svi oni koji su imali iskustvo brinuti se za nekoga do kraja njegova života, biti prisutni osobito u onom prijelazu iz života u smrt, mogu posvjedočiti zapravo mirnoću svome srcu, znajući da su učinili sve što je potrebno da čovjek umre u onom dostojanstvu kao što je i zamišljen. Nemojmo zaboraviti da je evo i patnja, koliko god nama to bilo teško razumjeti ili prihvatiti, također sastavni dio ljudskog života i da nas Isus poziva da hrabro i svednevice uzimamo svoj križ i da idemo za njim, jer evo Gospodin je rekao da će biti u sve dane našega života s nama i da je njegov jaram lak i njegovo breme slatko i da nam on zapravo pomaže nositi križ, jer Krist također je supatnik u patnjama svakoga od nas i on s nama trpi. I ono što je velika milost, znati svoju patnju osmisliti i prikazivati u konačnici evo i za posvećenje crkve. Maleni dječak, blaženi Karlo Akutis, uskoro sveti, također evo svoje posljednje dane života i teške bolesti povezane sa leukemijom prikazivao je upravo evo za dobro crkve. Maleni dječak za kojega bismo rekli da možda ne razumije stvari, ne razumije život, ne razumije bolest, ne razumije bol, itekako je razumio, itekako je uspio evo svoju patnju pretvoriti u izvor njegova posvećenja u konačnici evo i svetosti.